Ja sam Zoran Krpetić, na likovnoj sceni ovoga grada djelujem skoro 40 godina i tu su se dešavale razne mjene, a mislim da je sada ova scena praktički i kao tema koja je nametnuta sada na splitskom salonu, Split in the Split, jeli, Split u Splitu, doslovce, i tu bi trebalo tražiti nekakve korijene u povijesti i analizu napraviti stanja u likovnom svijetu koje se praktički od nastanka akademije počela cijepati. Jel? Desilo se nešto što po meni nije bilo dobro, a to je da su svi kadrovi iz primjene likovne umjetničke škole usisani u akademiju. Temeljno, akademija po meni nije dobro pripremljena da bi počela rad. Mislim da je napravljena preuranjeno, ishitreno i bez značajnih kapaciteta. Kasnije nastaje jedan apsolutni kaos u svemu i taj rascjep je evidentan na svim razinama. Što se mene tiče, svoje mjesto sam pronašao i dobro se osjećam u tome. Ne vidim nikakvih ugrozba od bilo koga i mislim da se na ovome tržištu likovne umjetnosti, ako ga možemo prozvati tržištem, dobro se snalazimo svi skupa, mada neki grintaju da nema, da neće biti i tako dalje. Umjetnost je nešto što je živo. Živo je i moramo se prilagođavati općem stanju. Opće stanje je isto tako u svijetu kritično i nije baš bajkovito. Umjetnik je kreator, ima socrealizam koji je praktički izašao iz politike. Jel? Mislim, on je, mi smo svi politizirani do krajnjih mjera, do krajnjih granica. Mislim da bez te politike naša uloga umjetnika uopće ne bi bila, bila bi minorna, ona ne bi bila značajna. Uloga umjetnika je jednaka jednome premijeru, eto. Mislim.